Ovih dana uz gradske komunalce ne miruju ni u javnom gradskom prijevozniku. Ranije nego inače, promijenjen je vozni red. Kao svake godine mi imamo taj neki prelazni vozni red u gradskom i prigradskom prometu. Ove godine smo nešto ranije to unijeli, naravno pratimo sve te pokazatelje koje u našem sustavu vezano za autobus i za ukrcaj putnika, pratimo ih i uveli smo taj novi prelazni vozni red čak tjedan i pol prije nego što inače uvodimo, jer evo, pokazalo se da, Bogu hvala, gostiju dolazi, da će biti sezona jako dobra i jako kritična po nas, jer samo znamo kakve su gužve u prometu, kakva je naša cijela cestovna infrastruktura. Unatoč svim parametrima na koje se ne može utjecati iz niza objektivnih razloga, vozni red je produžen. Svim od biti linijama je produžen vozni red, otprilike on sad negdje traje do ure po ponoća. Na ovim najfrekventnijim linijama kao što su četvrtica i šestica smo uzeli još dodatne autobuse, tako da recimo šestica u onome vršnom periodu vozi svako 10 minuta. Tako da evo, samo opet naglašavamo, to svako 10 minuta u našim uvjetima, u našem gradu je jako teško i ispoštovati, zato što evo, svi smo sami svjedoci dolaska kruzera, velikog broja turista koji svi hoće poći u staru gradsku jezgru, posjetiti taj biser Jadrana. Međutim, Liberta se tu snalazi kako može i kako umije. A narančastim autobusima i njihovim korisnicima neće biti lako već ovaj vikend, posebno u nedjelju. Tako je, znači ovu nedjelju imamo taj već poznati Dubrovnik International Half Marathon koji će se ove godine održati, znači u nedjelju 29.4. u trajanju od 9 do 13 sati i ono događanje što se tiče Liberta sa najkritičnije. Naime, zatvorena je cijela dionica od stare gradske jezge do Prijevoja gdje sportaši će trčati taj maraton. Kao i sami što znate, to je glavna žila kucavica kuda prometuju sve naše linije javnog gradskog i prigradskog prometa. Mi smo naravno u suradnji sa organizatorom i policijom koja je zadužena za sigurnost ceste organizirali naš prijevoz na jedini mogući način kao što smo mogli organizirati. Tako, za vrijeme maratona neće prometovati linije 2 i 3. Izmjene u prometovanju će biti na svim gradskim linijama, dok će prigradske linije kretati sa Inine crpke, ali 10 minuta kasnije u odnosu na važeći vozni red.